Dobro jutro, narode, dan za turski doručak. Da je muž doživio transfer blama, tačnije ne transfer, nego blam, jer izašao je da poješa veš i vidjela je ga komši i njega sramota što on vješa veš. Šalim se, nije valjda, ne znam, ali ne vjerujem da mu je baš bilo prijatno. Manyak Allah'ın delisi ya. Marley! Abi çok iyi ya. Kapının altında bir gün şeyde Salih'in orada geziyoruz. İyi tamam hadi. Bildiğin trollü bilerek çekiyor. O da diyor burası benim bölgem, buraya girme artık diyor. Akşam ekran burada olaydı. Ağacın dibinde uyuyordu. Aynen. Çocuğun dibinde bağırma, Allah çatallarım sana. Ellim. Şu Antalya'da senden daha zengin gördüğüm tek ailem bunlar. Senden bile zengin olacak. Canım yiyemem çünkü, yiyeyim şimdi. Havaya duruyor. Suyun var mı aşkım? Bardağımda yok mu? Aha oğlum. Yok onu Mila istemişti. Önce tabağımızı bitirdik. Evet. Şey biten bana söyle. Ben dolduracağım. Sakin ol aslanım. Erkek. Sakin ol erkeğim. Hakikaten senin için de güzeldi Maksat'a. Nasıl kaptırdık onu? Abi bizim isim köpekten gibi. Evden çıksın yırtınıyor. Oo. İşimiz var bunlar. Ya. Bildiğin çocuk gibi lan. Evet, bebek ya. Fark ediyorsun evet, böyle biz İzmir'deki bütün hayvanlar hep denizin üstünü doyurur mesela. Onun üstünde uyuma şey. Böyle yapıyorum ben bunu. Yavaş. Salak. Yavaş abi. Aşkım geçen hafta yarım kalmış. Aşkımız yarım kalmış. Doğada bir kaçan aşkımız yarım kalmış. Kaçan oyumuz yarım kalmış. Pürük de hiç durmuyor. Aslında hoşuna gidiyor. Koç nerede? Koç nerede? Koç'u seviyor. Biz Koç'u sevmiş miydik geçen hafta? Geçen hafta Koç'u sevmiş miydik? Isırırım valla, ağır yaparım ama. Bunu şu an korktu. Ben böyleyim. Kendi istediği şey bana ısrarla bana soruyor. İstiyorum şunu, istemiyorum. O kapıyı hangi beyinsiz aç dedi, tamam mı böyle? Ben hemen götür kaydım o tarafa kenara. Eski patronun eşi geldi sağ olsun. Ondan sonra bir yerden anlıyor böyle. Şey de bitiyor. Ha ne? Anlamıyor diye her sefer bu diye bahsediyor ya. Evo sam turskom doručku, uzela sam nazad svoj powerbank. Onaj koji sam kupila prije pola godine, ali ga muž prisvojio sebi. Rekao, Buraz, kup ti sebi novi, ti radiš, ja da ne radim, samo sam s djetetom, nemam para da kupim, da mi ovaj i dade mi. Nek se malo zadovoljio i on sad će ja da ga. Valjda ako mu opet ne mazne, sve moje njegovo, sve njegovo moje, naše tačno. Moje powerbank. Ninja mısın? Deniz seni ben dövmem. Deniz duyuyor musun sen beni? Seni ben dövmem. Seni ben dövmem. Dayak mı istiyorsun? Amacın bu mu? Amacı o. Tiger Mami. Gel bakayım. Gel. O ses mahalleden çıkmıyor abi. Denizden çıkıyor. Mahalle. Ne yapacağız? Fiu. Sen 20 diyorsun da o işte bir hata var. 54 milyon dolara nasıl geçiş yaptın? Sırasında pazarlık yapılmaz. Bundan sonra çocuk yapmanın çilesini bırak. Ya bu kadın 25 yaşında kızdı. Senin yanlışın var. 21'e doğum. Stigla je prelijepa turska kafa sa rohat lokumom. Aj bez šećera. Böyle geçen gittik. Ono nešto pliva u kafi. Çocuklar büyüyecek falan. Ona što mu ovo liči. konuşalım. Ona kalksın. Azaltmaya çalışıyoruz da. Sime oko gledaju kako laktovima se udaraju kao vidi ona okreće šolju. I onda šta se dešava s ovom stranom? Kao da su žudi s ove strane. Sinemle sofraju. Sam ulaknem kao vidi ona okreće šolju. I ono kao naravno ja sam pro. Ko for. A sad i on je Evet, alkıştan sonra ofiste olacağım abi. Pošto vidite narode, oslikao mi se iPhone 15 Pro Max, vidite broj 15. I još ipak ovo ja načitala kašiku, vrhom od kašike. Ja sam prevarant. Yani çözmek için senin belki oraya gitmen bile gerekmiyor. Muž gleda u šolju. Seninle alakası yok ama için içini yiyecek yani. Sana dokunan bir şey yok. Böyle bir hadise var. Böyle bir problem var. Senin kendi nasıl diyeyim, nasıl anlatayım Znači, moj muž gleda u šolju bolje nego moja Mira. Ona se smatra profesionalcem zato. Antalya'nın fazlası. Yenge bir yangın var. Yaktığın şeylere falan dikkat et. Yaktığın şeylere dikkat et. Ocak olur. Ja nemam muža nego babogatara. Ja sam još u šoku da je moj muž u stvari babogatara. Ne mogu da vjerujem. I znaš šta sam shvatila? Da je mnogo bolje doći tako u raju na doručak nego zvati ih kući kod sebe pa morati raditi generalno čišćenje 3 dana riba od kuću razmoji zagoste. Ovako užas dođemo svi zajedno ovdje, družimo se na doručku i svako svoju kući. I niko ne mora da čisti i radi generalno čišćenje kući. Cahit abi koliko teri yazıyor? Paylaştırın beni herkes. Najvažnije je doći kući i obući pidžamu. Za ostalo ćemo lako. Danas smo bili na turskom doručku kao što ste vidjeli. Kao što ste vidjeli iz priloženog. Bili smo na turskom doručku i nisam znala da će biti tako mnogo ljudi. Ali bio onaj lik što sam ga htjela nabaciti svojoj drugarici. Našao je neku djevojku, odnosno, kako se to kaže, vjerenicu već sad. Koliko ja vidim, ona ima već prste vjereničke. Ako nisam što pomiješala. Ko je još bio? Bio Priljepak, Priljepkova žena, djeca, Priljepkov Cuko, zapravo Cuko Priljepkove žene. A Priljepak nema pravu djecu, ona djeca su iz ženog prvog braka. To otprilike ovaj i fino je bilo. I eto, mislim, kažem bolje onako otići, sjesti, tipa, svi zajedno i otići na dočak nego uzeti nekoga kući kod sebe u goste. Radi 3 dana generalno očišćenje, Ja sam htjela da idemo večeras u šetnju, međutim, već smo provali prvu polovinu dana na svježem vazduhu, ne moramo opet ići. Tako da ćemo ostati kući. Kuća je juče bila očišćena, ali mora se evo i danas neka cleaning rutina. Juče je muž povješao 2 porcije, kako sam rekla, kitane. Porcije, ja sam rekla 2 porcije veše okačio. Tu treba da malo razvrstam, sortiram, složim ono specijalno plastično. Što je kupima, da nije se još osušena, tek jutro osakačio, ne vjerujem da se već osuše veš. Pogledat ću. Ja sam odradila malo čišćenje kuće, neko rutinsko generalno. Mićak jede, kao što ste mogli da primijete, odradila sam danas čas od pola sata, samo jedan. Ako sada Mićak čvrsto zaspi, ima da odim ja na jednu turu spavanja s njom, neće. Ako je to budan? Ako ne zaspi, ništa, ne znam šta ću. Češ zaspati ili nećeš? Možda ipak zaspi, a možda i ne. Obično zaspi dok jede. Moram prvo da podrignemo Mićak, tako da... Moram prvo da je držim uspravno da podrigne, pa onda Neka zna i da povrati ako pojede baš previše, ali ne možemo biti previše maminog mlijeka, ali zna se desiti da nekad uzme i da povrati malo. Zna nekad čak i ležeći povrati, onda se ja zabrinjem, nasekiram, pa je dignem. Neće biti ništa povrati, samo to ispljene sa strane. Ja ne znam što je pravim toliku dramu. Ali dobro, prvo dijete, pa šta ćete. Izgleda da mi vaga ipak nije skroz pokvarena. To je kad se prvi put pokazuje koliko kilograma imate, pokaže pravo. Onda posle krene pokazivati ako drugi, treći pokušaj pokušavate, pokaže pogrešno. A prvi put kad se vagate, pokaže pravo. Šta je, Mile? Mićak? Ja spavaš ili ne spavaš? Dogovori se i staj zelis. Ovo Mićak proigramo samo kad je gladna. Sve ostalo je podnošljivo. Ja sam mislila da danas ne šetamo. Mislim, neću šetati. Jer malčice sam kao umorna, ali ne pretjerano. Što je? Pa što je bio? Ja sad imam napad jedenja slatkog, a od slatkog u kući imam samo, nemojte se nigdje pitati gdje su 2 kg grožđa koja su juče prekuće stigla s dostavom. Imam samo mandarinu slatku. Eventualno imam ono pakovanje tijesta. Pakovanje, mislim ono što sam zamutila kao da mogu da pravim palačinke kad tad. I imam jedno pakovanje eurokrema koji sadrži u sebi 9% lešnika, sve ostalo hemija. I da li da pokleknem i to da podem? O, hoću, ako sam mršala. Ali prvo mandarina, mandarinica. Znate da sam vratila svoj stari power bank od muža, zato što ja sam mislila da želim da kupim novi, pa je rekao nekam halal mu bilo. Međutim, ja sad ne radim, faktički ne radim. I nisam baš mogućnost da iskeširam tek tako novac za power bank, tako da sam urakao rekao buraz. Ti radiš, kup sebi novi, rekao ja nemam mogućnost da kupim, tebi ne treba. Kako misliš, kome još u 21. vijeku, u vijeku ovisnosti o smartfonima ne treba powerbank, brate moj. Tako da, ljudi, mene izaziva me ona eurokrem iz frižidera i palačina koji samo treba da se ispriče i već je spremno tijesto. Šta da radim? Tu pojedem prvo mandarinu. Beba nije čvrsto zaspala, tako da neću ni ja čvrsto zaspati. Uzet ću još 2 mandarine, ali mislim da mi one ne mogu pomoći, da je meni jednostavno u mislima na eurokrem. A to je se zato što sam sad pojela barene batke sa salatom. Kao juče, ono što sam juče jela za ručak, isto to sam i danas na brzak napraviti. Ja sam da napravim bareno povrće, a dok ti izadiš iz frižidera povrće, dok ga isjeckaš i oguliš, beba već zakmeči, tako da sam samo nasjeckala sebi svježe. Sada je zdravije svježe nego bareno procesuirana hrana, što bi rekla Englezi. Poslala sam mami video u kojem moj muž gleda u šolju. Ona će da crkne od smijeha. Prvo što muškarci, ona ne može zamisliti da muškarci gledaju u šolju, a drugo što, mislim, ono, moj muž, koga nas smatra intelektualcem itd. Ne znam da je ovo Turska i da u Turskoj skoro svi to rade. Bukvalno, ne možete imati osobu koja ne previše šolja, onda su svi bili skoro okrenuli, mislim. Skoro svi. Obje žene. Moj mužni okret, on je gledao drugi muž. A možda mi se ono tijesto u frižderu i pokvarilo, tijesto za palačinke. Ovo je Kizim. I njeno varenje hrane. Strašno. Znate šta, ja ću da stavim ovaj vlog da se montiram i onda ću lagano da uzmem i da udarim po slatku. 100% šećer izaziva ovisnost. Ja ne mogu da se riješim ovisnosti o šećeru. Jedno da nađem neke alternative. Šta je još slatko? Med, ali sučin ću med. Nije med, čokolada. Dodim kupno politanke bez šećera. One bez šećera su još nezdravije nego one sa šećerom, brat. boli, ne znam, a što da radim. Malo sam se ja i počela. Htjela sam, aj ne moram danas ništa, danas je nedjelja. Sutra ne radim uopšte, sutra, šta bi ja sutra mogla da radim? Možda snimim neki video, htjela sam da snimim video o stvarima za bebu i tako to, međutim... Sve se nešto kanim i ne stižem vala od bebe, realno, kad imate bebu ne stižete ništa, ja ne znam kako ja stižem da vlogujem. Vlogujem ovako na putu, to jest vlogovat možete, jer vlogovat je lako, znači može se vlogovat svaki dan, zato što vlogovat vi sjednete i samo tako nešto pričate, ono tipa to sam kupio, ovdje sam bio ono, i to nije teško. A snimiti neki tematski video je malo teže jer morate da se pripremite. Ja sam htjela da pripremim na primjer neke rekvizite, da pokažem na primjer ne znam ja šta ja koristim, ne znam, ja znam šta je korisno, koje stvari su mi stvarno trebalo za porodilište, koje stvari su mi stvarno trebalo za prvih mjesec dana s bebom. To sam htjela sve da snimim, međutim, kada je da to uradim? Kada je? Kad, evo ja, na primjer, stavim bebu da spava i ona se probudi prije vremena. I kako će onda sjesti i snimiti? Teoretski. Eto. Osim toga, trebam pare za novu kameru, pa ako hoće ko da donira. Nisam Valentina. Šalim se, ne trebam donacije za kameru, a vola bi je kupiti, ali kupit ćemo jednog dana. Ne bi ja tu kameru sve jedno ne koristila, koristim samo telefon. Eventualno, ako ima neko za 15. iPhone, vidite da bi se u šolji pokazao onaj 15. iPhone. Šalim se, nije se pokazao, ja sam ga nacrtala jutros na turskom doručku. 15. iPhone, međutim, znate o čemu sam danas htjela sama da pričam, ako iskreno, o ljudima koji, o ljudima u Bosni, konkretno u Bosni, zato što ja sam živjela u Bosni, da sam živjela u Španiji, ja pričala o ljudima u Španiji, brez moj. Ljudima u Bosni koji imaju tu naviku da budu izuzetno toksični, da samo pljuju i kritikuju ljude. O, nešto Mićak priča. Šta kažeš Mićak? Ili hoće da podrigne, čekajte. Kizi Mićak, mamin. Mamin Mićak, gdje si? By the way, muž je rekao da je shvatio koliko daleko idemo ja i Mića kad idemo u šetnju, a to je opasno. Mislim, jesu ono opasno, život je opasan, burazmo, pa šta nije šta sjedi samo u kući jer je život opasan. I ono kao... Ja govorim, rekao, da, ali pokazivala sam one ljude koji kupe stvari iz kontejnera. Pitala sam da li su oni Turci ili neke druge nacionalnosti. Da bi on rekao kako su oni opasni i kako ne treba ići daleko od kuće, jer oni su i kod nas blizu kuće, tako da gdje god da ideš njih možeš da vidiš. Šta je, Mile? Ja bukvalno sve radim dojeći, držim časove. A vidite, ovako recimo vi da se došli sad kod mene načas, ja vam oko pričam, vi pojma nemate šta ja radim dolje i ko dolje jede. Ništa se to ne vidi, valjda, ja se nadam da je to tako. Ja sam da govorimo o ljudima koji, ja ne znam, imaju drugim zemljama takvih ljudi. Ljudi koji bi da vas handre, pogotovo mlađe generacije, stariji ljudi. Jer stariji ljude treba poštovati u svim kulturama, u svim zemljama, osim i na zapad. Na zapadu malo manje poštuju starije nego na istoku, ali poštuju ih, jel? I onda kad se nađu ti neki bezobrazni stariji ljudi, koji krenu, ne da vam pametuju, nego da vas bukvalno ubijaju u pojam. A vi njima ništa ne možete, znači, jer su oni stariji od vas, jer su oni, na primjer, ne znam, nija, brat vašeg oca, ili sestra vaše majke, ili sestra vašeg oca, razumijete? To vam je neka, ne znam, nija, baka, komšinica starija, tetka, ujak, dobro ujak. Razumijete, ljudi koji su stariji i koje kao takve, vi ste obavezni da ih poštujete jer ste vi mlađi. A oni bukvalno vas ubijaju u pojam. S takvim ljudima šta raditi? Znači, samo svoditi na minimum komunikaciju s njima. Jer vi kad dođete kod njih, vas počne bol želudac od priče s njima. To jest, od razgovora s njima, tako Mićak, od razgovora s njima, vas krene bol želudac, vama nije prijatno da se nalazite uopšte u prisustvu tih ljudi, a morate iz kurtoazije, na primjer, kad je neka slava, kad je neki, ne znam ja, rođendan, svadba, ne znam, krštenje, ovo ono. Kad su tako neki događaji, vi ste primorani da budete u njihovom prisustvu. Ali recimo imate i ove svakodnevne neke momente kad jednostavno idete jednim drugim u goste i sve to. I u takvim situacijama je jako teško jer vi ste mlađi i Bože moj jer ste vi, Bože moj, mlađi. Vi ne možete njima sad nešto reći ružno, spustiti ih na onaj način. Znači vi ne možete da komunicirate na isti način na koji oni komuniciraju s vama. Zapravo i mogli bi, jer oni komuniciraju samo, na primjer, oni će vam reći, kriv ti je nos. Nemoj nositi kratku suknju, imaš krive noge. Ovo navodim primjer. Nemoj oblačiti majicu na bretele, debele su ti ruke. Navodim primjer. Nemoj se smijati, krivi su ti zubi. Takvi ljudi će, znači, toliko da pokušavaju da vas puste, toliko će da vam ubiju samocijenu, da ste se vi osjećali kao da imate kompleks niže vrijednosti. Ni krivi, ni dužni, samo zato što takvi ljudi. Sreću vam, ja kad sam napustila Bosnu, to se prestalo dešavati. Znači, ja sam imala takve ljude u svom okruženju i bukvalno vi u takvim situacijama mislite da je nešto do vas, buraz moj, da nisam ja stvarno šta krivih nogu, i šta sam krivih nogu, boli mogu. Ali kažem, ne znam, imaš izbačene zube, nemoj se smijati. Ču, nemoj se smijati, brate moj, imaš izbačene zube. Ču, ja ne znam koji će biti ovako. Jer, Bože moj, neko mi je rekao da imam izbačene zube. A meni je baš lijepo kad neko ima izbačene zube. I, da kažem da, ja kad sam živjela u Bosni, to sam već govorila par puta, ali eto reći opet. Ja sam jako često sanjala zmije. A zmije su kao vaši dušmane. Ali ne dušmane, nego oni ljudi koji su toliko toksični u vašem životu. Izazivaju vam stres i nelagodu i tako dalje. Ja sam često sanjala te zmije i više njih u jednom snu i tako to. Ja, otkako sam se odselila iz Bosne, ja taj psihički pritisak u vidu zmija nemam. Znači, mene niko ne handri. Opet ću vam privesti primjer o handrenju. Situacija s mojim burazom. Ja kad sam bila u Moskvi, da, ne vjerovali ili da, ja sam učestvovala na konkursu Miss mog fakulteta. Ja govorim Burazu, rekao, pa ja ću učestvovati na Miss. I Buraz meni govori, ti ćeš da budeš voditeljica. Rekao, Buraz, ne, nego ću da budem jedna od takmičarki. I onda se ja sjetim, Buraz moj, ja da sam ostala u Bosni, ja bi cijeli život tako imala kompleks niže vrijednosti. Ja bi cijeli život mislila da sam ja gora od drugih. Ja bi cijeli život mislila kako su sve te tamo neke random žene ljepše, zgodnije, pametnije od mene, da su oni nekako sposobnije nego ja, da su oni nekako nešto posebno, da sam ja niko i ništa. Znači, ja bi bukvalno, da ja možda nemam realnu samocijenu, moja samocijena ide od zanižene do sad trenutno zavišene samocijene. To je istina, ja nemam adekvatnu samocijenu, jer jednostavno nekad bila zanišena, ono kao rezultat, dođeš do zavišene, a realističnu nemaš. I onda dođeš do toliko zavišene samocijene da, na primjer, ja odšla na Tajland, prva za predajem engleske, ja engleski nisam znala. Ja dolazim na tablo, ja ne znam riječ spelovat, znači ja ne znam napisati riječ na engleskom, meni diktira, brate, kolega Tajlanđanin riječ na engleskom, iako misli da sam ja nosilac engleskog jezika, jer njima tamo svaki bijeli čovjek nosilac engleskog jezika. Ti tako shvataš da si ti sebe precijenio, da tvoj engleski uopšte nije toliko idealan kao što si mislio, jer ti si dobio to samopouzdanje u Rusiji gdje niko ne zna engleski. I onda kažem, te neke starije osobe, babe, tetke, komšinice, prijateljice, koje tako handre ljude ubijaju u pojam. One su jednostavno jedno hodajuće zlo. One su one zmije koje sanjate. Znate kad sanjate zmije i bojite ih se i bježite i to. To su te babe, tetke i ostale zlobne osobe koje vam izazivaju osjećaj nelagode u želucu, koje vas bukvalno, ali bukvalno ubijaju u pojam. Ne mislim sad na Zoru, bože ljudi, ne mislim na Zoru. Tako da s tim ljudima ne možete vi njima ništa, vi ne možete njima, možete im na finjaka nešto reći, ali opet oni mogu da vam se zamjere i naprave problem, ispadne skandal tu i bruka, jao ti si uvrijedila svoju tetku, babu, strinu, ujaka, dajđu, amidžu, ovo ono, razumijete, ne možete s njima, ne možete znači da koristite njihove metode, jer njima se može, oni su stariji. Stariji od vas, vi ste mlađi. Oni su tu da vas posavjetuju. Oni vas ubijaju u pojam za vaše dobro. Razumijete? i oni su, oni, ne znam, oni stvarno tako, ne vjerujem da oni stvarno tako rade, da ubijaju ljude u pojam zato što stvarno žele i njima dobro. Reći nekom, na primjer, da ti je nešto ružno ili da ti nešto ne valja, to nije ni za kakvo dobro. To je znači za svaku osudu. I ti ljudi uzimaju i zagorčavaju nam živote i bukvalno, što bi ja rekla, ubijaju nas u pojam. Najbolje je rješenje odseliti se skroz od njih. Mislim, ono, što dalje je to bolje. Ali naravno, nemaju si mogućnost da sad uzmu i odsele, jer to je teško. I onda što se može uraditi, mogu se samo koristiti neki zaštitni mehanizmi, kao što je, na primjer, psihološki aikido. Psihološki aikido, to je termin koji je Mihail Litvak, to je ruski psiholog moj omiljeni, uveo u jednoj od svojih knjiga, publikacija, što bi rekli Rusi. On govori u toj knjizi kako u stvari ljudima se ne treba saprotivljavati, nego ići po njihovoj liniji. To jest, oni kad vam kažu, na primjer, krive su ti noge, vi kažete kriv mi nos, pa šta ću sad? To jest, vi ne govorite njima, ne, nisu meni krive, ne, ja ću nositi suknje bez obzira na to šta ti misliš, boli mi uvo za tvoje mišljenje i tako dalje. Znači, ne ono da se kao nešto odbranimo, nego potvrdimo to isto što su oni rekli i još dodamo na to. Na primjer, ona vam kaže krive su vam noge, a vi kažete krive su mi ruke, pa šta ću, živa sam. Šta ću, moram da živim, otprilike. Ili bilo šta, znači vi se ne suprotstavljate tim ljudima, nego jednostavno potvrdite da su oni u pravu i još nadodate. I onda se oni šokiraju kako to oni, kod takvih ljudi je šokantno to što vi se ne primate na te provokacije. To jest, ako su oni pokušavali da vas puste i rekla vam, na primjer, imaš krive noge, ili počešljaj se, što bi rekao hejter meni, kaj ja bi to tako svom djetetu posavjetovala. Ne citiram Zoru, čini vam se. Ovo da kažem da kad tako ljudi govorite neke stvari, ne treba njima pokušavati ništa objasniti. Na primjer, kažu meni, na primjer, Blažo, što ti snimaš za YouTube? Meni jako bliski ljudi to govore. Kaže, Blažo, što se ti ofiraš? Što ti brukaš na YouTube-u? Što snimaš? Ja mislim da sam jedna od osoba koja najmanje podrške ima od svoje okoline za YouTube, iskreno. Ali, opet, ja sam emocionalno jača od svih njih. I meni to apsolutno ništa ne znači. Ali hoću da kažem da nije baš najprijatnije kad takve stvari doživljavati. Naprimjer, dođe vam neko i kaže, što ti snimaš za YouTube? I vi ne možete njima reći, svoj ti posao, gospođo, boli tebe uvo što se ja snijam za YouTube. To neće biti lijepo. Ne možete nekoj tamo tetki toksičnoj, bukvalno znači zmijurini. Znači nekoj tetki toksičnoj zmijurini. Vi ne možete objašnjavati da jednostavno vam je to hobi, vi volite to da radite, vi uživate u tome, vama se sviđa taj proces komunikacije sa svojim pratiocima, novih prijateljstava, bukvalno toliko toga, znači nosi samo YouTube. Vi ne možete njoj objasniti šta je to kad ona nema pojma. Ili ne znam nija. I jednostavno u takvim slučajima najbolje jednostavno izbjegavati te teme. Naprimjer, ako je stalno Handri, zašto imate kanal na YouTube-u i njoj kajete, brez moj, jes imam kanal, šta ima još kod tebe. To je skrenete s teme, jer ja njoj sad objašnjavati neću, meni se to sviđa. Ma kako se to može sviđati? Znači šta god mi njoj pokušate da kažete, da se opravdate ili tako nešto, ta osoba će vas samo još više spustiti. To je tipično za te ljude, znači za te zmijurine koje pod maskom toga da oni vama žele sve najbolje, pod maskom toga da su one žene u godinama koje treba poštovati, koje najbolje sve znaju i sve su prošle, jer su one prošle i znaju više i ima tu neke logike. Ali buraz moj, imate takvih divnih žena koje će vas stvarno posavjetovati, koje će vam stvarno dati normalan neki savjet, preporuku, ono, a imate isključivo te zmijurine, zmijuge, koje su isključivo tu da vas puste, da vas handre, da vam unište samopouzdanje, da vam unište samocijenu. Onda se ljudi pitaju, odakle je mi anksioznost? Odakle je meni anksioznost? Buraz, na primjer, dođe neko, ne znam, na aerodrom i treba da odi na informacije da pita kad mu je let i on se boji da odi. Boji se da priča s nepoznatim ljudima. I čovjek se čudi kao, odakle je meni anksioznost, pa buraz od tih zmijuga koje govore imaš krive noge, koje govore krivi su ti zubi, nos ti je velik, ne znam, ja mislim, je oni misli da stvarno, da će oni da vam pomognu ako to govore. Da oni zaista, kao što tvrde, imaju najbolje moguće namjere. Nemaju, buraz moj, nemaju najbolje moguće namjere, oni su jednostavno toksični i odvratni i jedino rješenje, čak i njima i uzvraćati istom mjerom, govoriti njima isto na finjaka. Ja, na primjer, baba ružna ti je tamarama, mislim, ono, razumijete, vi kažete tako nešto i oni će da dignu drvlje i kamenje na vas, kontaktirat će vaše roditelje i navalit će u fazonu kao, ja, ne uvrijedila mene, ovo, ono, a oni vas kao konstantno uvrijeđuju, to se ba podrazumijeva kao norma, kao da je to okej, tako postupat i komunicirati s drugim ljudima. I u takvom slučaju, znači, jedino rješenje je maksimalno se distancirati od njih. Koliko je god moguće, znači, izbjegavati bilo koju vrstu kontakta s takvim ljudima, to je najbolje. Naravno, tamo na prostorima interneta, tipa na YouTube ili tako to, vi blokirate te ljude, izbrišete ih, ne znam ni ja, blokirate. Međutim, kad imate njih u stvarnom životu, nije jednostavno. I u tom slučaju, opet, glavna strategija je svoditi na minimum kontakt s njima, kontaktirati kad se mora i kad se mora kontaktirati s njima sa dane pitanjima, znači zatvoriti pitanja. Ne objašnjavate njima, ne govorite zato što ovo, zato što ono, nego jednostavno krive su noge, da jesu, to je to. A zašto snimaš za YouTube? Onako malo, haj nebitno što ima kod tebe, od prilike, znači bukvalno teško je, teško je. Ja govorim o ovim nekim ljudima koji znam u Bosni, koji, mislim, ja o Bosni opet pričam jer ja sam iz Bosne, šta ću. Ja znam ljude iz Bosne koji idu na psihoterapiju i ja im objašnjam, rekao, buraz moj, ne možete pomoći psihoterapiju ako si ti u toksičnom okruženju konstantno, znači, džaba, znači, ono, psihoterapija ima neki efekat, ali nedovoljan efekat da ti realno pomogne, zato što jednostavno promoraš da se izvučeš iz te toksične sredine. Nije bitno, znači, družiš se s nekim 10 godina, 5 godina, 15 godina, od djetinjstva, od malih nogu se družiš s njim. Ali ako je taj neko toksičan, ako ti taj neko izaziva, znači, odmah, kad osjetite, znači, pored nekoga se nalazite, osjetite u stomaku hladno, onaj osjećaj nelagodi, da vam nije baš prijatno, da vam nije lijepo. Znači, buraz, s takvim ljudima jednostavno treba prekidati kontakt. Treba i, znači, treba njih govnjivom motkom, što bi rekli, poganom metlom, što bi rekli Rusi. Treba njih, znači, distancirati se, maći ih iz svog života. Bolje nema, brate, prijatelje, nego ima takve prijatelje, jer u koji će vam svakodnevno izazivati stres, izazivati... A ja sam sad shvatila zašto ja moram da odmorim, jer sam jutro bila na turskom doručku i tamo je bilo njih 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 plus muž i ja i beba. Znači, bilo nas je skoro 10 na turskom doručku i ja sam sad iscrpljena zbog toga što sam introvert i sad je meni to druženje s puno ljudi oduzelo dosta energije. Ja sad moram da sjednem sama za sobom, da odmorim od bukvalno ljudi. Nego nebitno, hoću da kažem, gonite te ljude iz svog života. To je lijek. Jednostavno, takvim ljudima reći, ne reći njima ništa, nego samo ih izbjegavati. Oni čak i ne znaju da vi njih izbjegavati. Nego samo, znaš, danas imam, dođem do banke, ne mogu danas da dođem kod tebe. Ojoj, sutra moram da učim za ispit, ovo, ono. Ne mogu stvarno da se vidimo. Joj, nekad, može se čak nekad izbjeći neke njihove rođendane, ili tako nešto, mada opet, eto, ajde, može se doći, malo sjest. Ali, buraz moj, zašto ići kod nekih ljudi kod kojih se loše osjećate, koji vam izazivaju nelagodu? Realno, ja s ovih svojih 32 godine pune, znači, ja sad apsolutno ne radim ništa da budem fina, da pokušam da se pokažem pred nekim ljudima kao ovo je ono, da radim nešto od reda. Znači, ako je meni, na primjer, meni se ne ide negdje, ja neću otići. Jedno onaj primjer sa priljepkom. Kažem, mužamo kod priljepka na čaj. Ja kažem, meni je odlazak kod priljepka i njegove žene i djece gubljenje vremena. Rekao, ja preferiram ostati sjeti u autu, čitati knjigu, koristit će mi biti, nego da idem kod priljepka i da gubim tom vremenu, sjedim bez veze, mislim, s njim. i on igra igrice, muž ga gleda, ja pokušavam da komuniciram s njegovom ženom, a ne znam jezik i onako nekako se naglabamo, mislim, ono, buraz moj. Mislim da nije baš najidealnija opcija to. I dan sam primijetila kad smo sjedili svi da niko nije iz Antalije, znači mi smo svi ovdje došle, niko nije rođeni Antalijac, osim čerkice se rodila u Antaliji, ali niko nije iz Antalije, znači svi su iz nekih tamo gradova, jedan iz Izmira, jedna iz Crnog mora, jedan iz Sparte, Sivasa, znači svi su iz nekih drugih gradova i bukvalno smo svi došli u Antaliju, zato ova Antalija tako brzo raste jer je prelip grad na Murovo, ono. I onda bukvalno ja gledam, reku bre, šta je ovo? Nego da se vratimo ovim toksičnim ljudima. Teško je, treba razumjeti da nije do vas. Najbitnije je razumjeti, znači, kada nam neko kaže čuj ovo ti ili ono, znači kada nešto, bilo šta ljudi kažu u vezi vašeg fizičkog izgleda, to je ružno i nekulturno, ali ako oni ne znaju, ne mogu da budu taktični, ne znaju da je to ružno i nekulturno, vi možete jednostavno da ih izbjegavate, jer takvim ljudima ne možete ni objasniti da je ružno bilo šta govoriti ljudima u vezi njihovog fizičkog izgleda. Meni je cijeli život gore buraz, debela si, mršava si, udebljava se, smršava, znači meni je do ovdje toga. U Bosni bilo i čak na Tajlandu sam imala tu vrstu, da kažem, psihičkog nasilja. Patila sam od te vrste psihičkog nasilja. Ja dođem, si kažu, ja osmršam se. Dođem drugi put, ja udebljam se. Da popuste me ljudi, buraz moje, šta vam smeta moje tijelo, moje djelo, što bi rekli ljudi. Znači, jer sam se ja udebljala, jer sam ja smršala. Je apsolutno nebitno. Znači, to je meni i za moje zdravlje. I to je to. A sad što oni imaju da komentaršu takve stvari je ružno, ali opet znači zaobilaziti ih koliko je moguće. Mislim da sam izuzetno umorna, mislim da bi mogla da odem da spavam ako Mićak zaspi. Mislim ako učvrsto zaspi, jer ako ne zaspi učvrsto onda neću moći ni ja. Idem sad ovaj video da se montira, preplatite se na moj kanal obavezno, pratite me na Instagramu obavezno. Ne stavljam sad opis videa Instagram zato što montiram s telefona i uploadam s telefona pa ne stignem sad, ali isto mi se zove, znači Made in Safran mi je i TikTok i Instagram i sve to. Tako da vidimo se, lajknite ovaj video, znači jedina ste mi podrška za razliku ovih ljudi oko mene koji stvarno vrlo malo me ljudi podržava što se tiče YouTube-a i oni meni stalno me navode na misao da prestanem da snimam, ali ja to neću, samo zahvaljujući vašim lajkovima, tako da i srcima u komentarima. Sve vidite da ja uvijek lajknem, stavim srce. Makar to ne mogu nekada pišem hvala i ovo i ono jer neudobno mi je s telefona kucat, ali svakako uvijek lajknem svaki vaš komentar koji vidim, jel? Tako da hvala vam puno.